Kuleri. Kulturna raznolikost, baština, manifestacije, izložbe, promocije. Podupiremo sve oblike umjetnosti u našim kulerima. Kulturni mosaik na Laganini FM. Kuleri. Premijerom dječje predstave Orašar, jedne od najpoznatijih bajki u doba adventa, gradsko kazalište Požega obilježava skorašnji kraj ove sezone. Premijera predstave je u petak 3. prosinca u 18 sati, a odigrat će se i 5. prosinca u 11:18 sati, 6. prosinca u 17 sati te 18. prosinca u 11 sati. Adaptaciju teksta napravila je Požežanka Marijana Matoković, koja je uz Darija Haka, inače voditelja dramskih skupina Gradskog kazališta Požega, odgovorna i za režiju. Uz Darija Haka u predstavi glume Kornelija Marks, Laura Matijanić i Monika Kostić. Na najavnoj konferenciji za novinare ravnateljica kazališta Valentina Neferović osvrnula se na uskoro proteklu kazališnu godinu. Došli smo evo do kraja jedne kalendarske godine, do zadnjeg mjeseca prosinca, koji je ujedno uvijek i najljepši, zapravo i najčarobniji mjesec u godini. Zapravo kada gledamo kazališnu sezonu, ona je tek krajem ove godine i krenula, ali evo gledano na, kao što sam rekla, kalendarsku godinu, ovo je nama ujedno i zadnja premijera ove godine. Orašar, kultni zapravo naziv, jedna od najpoznatijih bajki koju smo evo odlučili uprizoriti u, kako sam rekla, ovom najčarobnijem mjesecu u godini. Orašar je 6. premijerni naslov u ovoj godini, 7 premijernih naslova je dogovoreno i zapravo evo 6 premijernih naslova je realizirano u ovoj godini od 1.1. do evo sada 31.12. Nažalost, scena koja je najavljena za 11. prosinca bit će odgođena zbog situacije s koronavirusom, jer je 3/4 glumaca u samoizolaciji, tako da ćemo nju ipak morati realizirati u siječnju ili u veljači, ovisno o slobodnim sad svim terminima. 6. premijerni naslov. Jako smo sretni i radosni što evo u ovoj 2021. godini, za koju ne smijemo zaboraviti da je izuzetno bila teška za kazališta i prva 4 mjeseca ove godine smo radili sa zaista smanjenim kapacitetom broja posjetitelja u dvorani, tako da smo u tom periodu mogli pustiti samo 22 osobe. Sad je situacija puno povoljnija, ali ono što je najvažnije, mi smo cijelu ovu godinu radili i to smo jako lijepo radili i zapravo mogu reći da smo evo u 2021. godini odigrali 89 predstave. U što je najbolje i najljepše u toj brojci 89? To da je u našem kazalištu naših predstava, znači naše produkcije, odigrano ukupno 46. To su izvrsni rezultati, a pogotovo ako uzmemo u obzir da smo znači u korona godini. Od tih 46 naših predstava, znači predstava vlastite produkcije koje smo mi proizveli, odigrano je ukupno 34 dječje predstave i 12 predstava za odraslih. Ugostujućih tuđih predstava u cijeloj ovoj godini imali smo samo 12. Od toga 5 predstava za djecu i 7 predstava za odrasle. Od toga smo sa našim predstavama u drugim gradovima, u drugim kazalištima gostovali 31 put. Znači 31 teren, 31 gostovanje je odrađeno, od toga večernjih predstava 13 gostovanja i sa dječjim predstavama smo gostovali 18 puta. Ako to sve sagledamo, 77 naših predstava je odigrano u ovoj cijeloj godini. Jako sam zbog toga sretna i ponosna, ovo su jako dobri rezultati i ovom prilikom zapravo želim zahvaliti i zaposlenicima kazališta i svim našim suradnicima i naravno publici bez koje ovo sve se ne bi ni događalo, koja zaista pokazuje veliki interes za naše predstave, za naše programe, ali i svim drugim kazalištima s kojima zaista imamo izvrsnu suradnju i ta suradnja se samo iz mjeseca u mjesec širi. Možemo evo biti zaista sretni i ponosni. U ovoj brojci neću sada navoditi sva ostala događanja koja su održana u kazalištu, u sjednice županijskih odbora, plesne priredbe, plesne predstave, promocije knjiga, filmova, radionice, izložbe i tako dalje. Tako da evo, na tragu toga zapravo mislim da sa jednom zaista jako, jako lijepom predstavom, jednom jako, jako lijepom bajkom, mi završavamo ovu kalendarsku godinu. Orašar, kao što sam rekla, jedna od najpoznatijih bajki u doba adventa. Sigurno je kao takav svoju svjetsku slavu zapravo stekao kroz svoja baletna uprizorenja, ali evo, mi smo odlučili u kombinaciji profesionalaca i amatera, glumaca
glumaca amatera, naših Požežana, uprizoriti ovu božićnu blagdansku priču, postaviti je na daske Požeškog kazališta kako bi razveselili prvo one najmanje, a ja vjerujem da i odrasli, evo, gledam, polazim od sebe, jako volimo tu priču i volimo to slušati, gledati i zapravo uživati u toj čaroliji Orašara. Tradicionalno je da blagdansku predstavu u Požeškom kazalištu rade amateri ili spoj amatera i profesionalaca i mislim da je to jako dobra zapravo priča, jer mi kao kazalište uvijek, kažem, smo vrlo specifični. Imamo i dramski studio, imamo svoje amatere, radimo i dječje predstave, radimo i predstave za odrasle. Znači, nismo isključivo samo jedno ili samo drugo ili samo treće i vrlo je zahtjevno zapravo sve to posložiti da sva ta tri područja funkcioniraju i da programi budu kvalitetni i da zapravo svi budu onako zadovoljni. Ja sam izrazito sretna, evo, što imamo našeg Darija koji je ujedno i zaposlenik kazališta, tonac koji vodi i naš kad, naše starije amatere, koji je evo prihvatio se i režije Orašara zajedno sa Marijanom Matoković, našom Požežankom koja je eto otišla iz Požege živjeti, raditi negdje drugdje, ali je zaista odlučila nekako i surađivati sa svojom matičnim kazalištem, matičnim gradom i to je onako uvijek jako, jako lijepo. Sretna sam što evo imamo i naše amatere, našu Korneliju Marks koja ujedno i vodi malu školu kazališta i to uspješno već 4 godine. Mi smo u ove godine, u ovoj sezoni otvorili i male škole kazališta i u Pleternici, tako da 2 puta u tjednu mala škola kazališta je u Požegi, 2 puta je u Pleternici i to su znači 4 grupe tjedno, što je jako, jako dobro. Laura, Monika su već puno puta uključivane u predstave Požeškog kazališta, tako da imamo evo i taj broj požeških amatera koje okupljamo, uključujemo u predstave i koji žive zajedno sa ovim kazalištem i ovim gradom. Ja im od srca zahvaljujem svima, mislim da su napravili jako dobar posao. Mi evo za sada već imamo 12 izvedbi Orašara dogovorenih ovdje u dvorani u prosincu, tu su još i gostovanja u Velikoj, u Kaptolu, na njihovim adventima, tako da smo jako, jako sretni i još ćemo i Crvenkapicu odigrati u prosincu, ali i Djevojčicu sa šibicama koja je premijeru imala u ovoj godini u siječnju, odigrat ćemo u Velikoj na adventu i ovdje na Staru godinu u dvorani. Tako da mislim da će najmlađi kazalištarci, najmlađa kazališna publika zaista moći u ovom prosincu uživati, a za odrasle, kako nam je tema nažalost eto odgođena za neko povoljnije razdoblje, ugostit ćemo teatar Kerekeš sa njihovom hit komedijom Imovina, tako da evo i odrasli će zapravo dobiti jedan lijep i kvalitetan program u ovom mjesecu. Rekla je Valentina Neferović, ravnateljica Gradskog kazališta Požega. Kuleri. Vraćamo se u emisiju o premijeri dječje predstave Orašar, jedne od najpoznatijih bajki u doba adventa, koja se održava sutra u 18 sati u Gradskom kazalištu Požega, a redatelj predstave je uz Marijanu Matoković i Dario Hak, voditelj dramskih skupina Gradskog kazališta Požega. Orašar je najpoznatiji kao baletna izvedba, no međutim doživio i dosta svojih scenskih uprizorenja, dok se većinom baletne predstave baziraju na zadnjem dijelu priče Orašara, na Candylandu i na tom uprizorenju gdje je puno plesa i puno te igre. Mi se više baziramo, dosta kao i film, na samu priču, na samu temu, nekakav zaplet, borbu i tu priču koja je interesantna u ovom obliku. Marijana Matoković nam je napisala tekst i ujedino je i režija sa mnom dok sam ja oko ovdje. U toj režiji nam je pomogla čak i Anabela Sulić koja je malo došla ovdje na 2-3 dana, pogledala koju predstavu, jer postoje trenuci kad jednostavno, obzirom da i sudjelujem kao glumac, ne vidiš sve, pa uvijek treba to vanjsko oko izvana. Rad na predstavi je bio zapravo jako interesantan. Prvo smo krenuli sa Zoom probama. Naravno, korona, uvijek je neko bio u izolaciji, uvijek nije se moglo okupiti za probu, tako da je Zoom proba trajala 10-15 dana. Smo samo iščitavali tekst na svojim mobitelima, na svojim računalima i tako. I na kraju smo ipak uspjeli se sastaviti i krenuti na probe na sceni. Rekao bih da mi je jako draga ova predstava zato što se, pa sad u zadnje vrijeme mogu reći, okupili svi. Svi su počeli živjeti, znači od kompletnog kazališta u tom radit, stiskati, svako je počeo svoj taj nekakav mali dio grist i jako je divno kad ljudi zapravo žive to što rade. Na ovom projektu nekako imam osjećaj da je svako dao baš jedan dijelić sebe u to. Zato se nadam da će stvarno ispasti tako kako evo, mi doživljavamo kao
nekakvu divnu, krasnu bajku koja će obradovati mnogu djecu. Od glumaca ovdje nam ima Kornelija Marks, naratorica majka Kralj Miševa, Monika Kostić nam uprizoruje Fricu i Šećernu vilu, Paura Matijanić Klaru, a ja Droslmajera, Orašara i Princa. To bi bilo ukratko onako to sve što sam ja htio reći o predstavi. Rekao je Dario Hak, koredatelj dječje predstave Orašar. Uz njega u predstavi glume i glumice Kornelija Marks, Laura Matijanić i Monika Kostić. Evo, ja se zahvaljujem na povjerenju što sam dio ove vesele ekipe. Već sam otkad traje kad ovdje kao amaterski glumica i radila sam već na božićnim predstavama, ali evo, ovo je stvarno krasno iskustvo. Kao što je Dario rekao, krenuli smo sa Zoomom, bilo nam je vrlo zanimljivo i samo smo čekali dan kad ćemo moći doći na scenu da možemo početi raditi. Probe nam teku tako lijepo, veselo, ne osjećamo nikakvog grča, uživamo u radu. Postavili smo predstavu i jako smo stvarno sretni i zadovoljni i nadamo se i sigurni smo u to da će biti i djeca i roditelji, a pošto radim u vrtiću, djeca su puna iščekivanja, svaki dan pitaju teta kače orašar, tako da se svi zajedno veselimo petku i da dođete svi pogledate što smo vam pripremili. Ističe Kornelija Marks. Ja sam jako sretna i ponosna što sam dio cijele ove priče. Moj lik je Klara, znači ta djevojčica koja dobila Orašara za poklon. I evo, isto što je Kornelija rekla, probe su tekle jako fluidno, dobro smo se slagali, što mislim da je jako bitno za nastanak predstave, da nemamo nikakvih tenzija između nas jer onda to sve padne u vodu. I da jedva čekam premijeru i da uspijemo publici prenijeti dio te božićne čarolije koju smo stvorili. Rekla je Laura Matijanić. Prije svega zahvalna sam također što me Dario pozvao da budem dio ove priče, jer prošle godine nije bilo ničega, pa evo, nadam se da ćemo sad stvarno nekako oživjeti ponovno Božić. Što se tiče mojih likova koje igram, to su Frica, Klarina sestra, koja je zvrkasta, prkosi joj i suprotnost je zapravo samom liku Klare. I drugi lik koji igram je Šećerna vila, koja je sva prpošna, nasmijana, živi u slatkišima, tako da je sva vesela i razigrana. I evo, zbilja se radujem i sretna sam što ćemo igrati i u kazalištu i vani i zbilja, evo, pozivam sve da dođu pogledati ovu predstavu. Rekla je Monika Kostić. Informacije i rezervacije zainteresiranih za ovu adventsku bajku su na broj telefona 034-273-161. Kuleri. Kulturni mozaik na Laganini FM. Emisija je sufinancirana sredstvima Fonda za poticanje pluralizma i raznovrsnosti elektroničkih medija.